Memory. Memory, izvrsno, da. To nismo dugo igrali. Eto, super. Drago mi je da ti se sviđa. Mm-hmm. Ajmo vidjeti sad. Ja ću pokušati. Evo, ja ću ti pomoći. Otvorit ću prvi. Pjesma. Ja ću ovaj. A? Jedan red u pjesmi. Pa da, mislim da to, to nije točno. Okej, okay, ajmo vidjeti dalje. Rima ili srok. Upravo smo o tome sad pričali. Ne. Nije stih. Ne ide nam baš. Ajmo vidjeti ovako. Kitica. Aha, probaj ti sad. Ja sam već i zaboravila gdje je što bilo. Mislim da smo taj već otvarali. Ne, da. Dobro. Toliko mislim da, mislim da ove tu nismo. Ajmo probati. Glasovno podudaranje riječi na kraju stiha. Jel znaš što bi to moglo biti? Pa rima. Sad smo upravo... Tako je, bravo. Ali gdje je bila naša rima? Nije. Nije tu. Ajmo ponovo. Može. Čini mi se da bi mogla biti je, ovdje. Je, i meni se čini. Evo sad, ako pogriješim. Opet smo pogriješili. Dobro. Ništa, da ćemo uspjeti. Ponovo. Nadam se da ste vi doma uspješni u ovome. Samo. Jedan red u pjesmi. Gdje je bilo možda po bojama. Stih bi trebao biti. A gdje nam je stih? Učiteljica, ovo nema baži, ne ide. Ja mislim da našim trećašima ide bolje. Neka, nema veze, sad nam se smiju. Bar smo malo nasmijali. Da, da, da. Nadam se da ste vi uspješniji u ovome. Malo nas je zeznula igra. Ćemo pokušati ipak riješiti. Ajmo. Kitica. Pjesma. Čekaj, gdje je bila crvena boja? Se sjećaš? Ne. Više stihova koji čine jednu cjelinu. To bi bila... Kitica. Ne. Možda bolje iz početka. Da. Da. Ne ide nam baš ova igra. Ne možemo se sjetiti što je to što. Dobro. Možda, možda bi bilo bolje, djeca, da vi to riješite doma, pa da nam onda javite. Možda neke rezultate da nam pošaljite, možda ćete biti uspješni. Mi smo se ovdje skroz zbunile, ali vjerujemo da ste, vjerujem da ste uspjeli vidjeti o kojim se pojmovima radi. Znači,